Dobrodan, dobrodošli na još jedan video Hajnera. Danas ćemo rastavljati i zamijeniti power supply u PlayStation 3 Slim. Ovo je power supply, naručio sam ga preko eBaya za nekih 20 eura. Usput, kad ga već rastavljamo, sam mislio da napravimo i video kako rastaviti skroz. Znači, ja neću mijenjati termopastu, zato što trenutno nemam termopaste kod kuće, a i ovaj PlayStation se ne pregrijava, nego njegov problem je u napajanju. On radi, znači kad se uključi u struju radi bez ikakvih problema, ali ako ga ostavite uključenog u struji, jednom ga ugasite preko joystika i upalite, onda se neće upaliti. Onda ga morate isključiti, pustiti da se ohladi, ne znam, 5-10 minuta i uključiti u struju ponovo i onda bi ponovo počeo raditi. Taj problem su mi rekli da je do napajanja, pa probat ćemo zamijeniti napajanje da vidimo šta će se desiti. Što se tiče ovih modela, imate modele od 12 GB, od 500 i možda u budućnosti bude još nekih drugih, možda ima već nekih koje ja ne znam. Znači, počet ćemo odozgora. Znači, ovo tu je prednji dio PlayStationa gdje se nalazi dugmeta. I ovaj poklopac ovdje može ići dosta lagano zato što je već otvaran. Znači, samo ovaj poklopac gurnete prema nazad, gdje su priključci za konzolu. Tu gurnete za nazad i samo podignete ovaj poklopac i tu ispod se nalazi hard disk. E sad, ovisi da li vaš PlayStation ima hard disk ili nema. Moguće da imate 12 GB verziju i znači nećete imati hard disk ovdje gore i možete preskočiti ovaj korak. Znači, odvrnut ćemo ovaj mali šaraf od hard diska i onda ima ovdje mala kao kukica koju zadignete za gore i iščupate hard disk van. Ja imam ugrađeno 160 giga. Ako imate znači 12 GB, ovdje će biti ovako jedna rupa. Ako želite ubaciti hard disk, morat ćete posebno kupiti na eBay ili negdje u nekoj trgovini ovaj metalni dio, on dođe oko 5 eura. Uz njega dođe šarafi koje drže hard disk i ja mislim čak i ovaj šaraf original da ne bude ovdje, ali nisam siguran što se toga tiče. Znači, hard disk smo izvadili, stavit ćemo ga sa strane. Dok smo već ovdje, ovdje imamo nekoliko šarafa za odvrnut. 1, 2, 3 šarafa. Oni su oni tork sigurnosni. Tork koji će vam trebati je T7, ako se ne varam, TT7 ili tako nekakve oznake imaju. Uglavnom, ja imam ovdje jedan primjerak, kao što vidite ovdje TT10, ovo je preveliko, ali imam jedan, našao sam jedan nastavak, nisam htio ići bez veze kupati, ali siguran sam za to, jedan mali tork T7 koji ću samo ubaciti u ovaj nastavak ovdje i odvrnuti ovako na brzaka ručno. Ok, kad smo skinuli ta tri šarafa, možemo okrenuti konzolu naopako. Ovdje dole imamo četiri šarafa. Ovdje će vam se možda nalaziti naljepnica ona za garanciju. To je po mene skinuto, zato što izgleda da je PlayStation već otvaran. Imate četiri šarafa, znači jedan će biti ispod ove noge, ove gumene nogice, jedan će biti ispod te naljepnice i dva su ispod ove gumene noge i ovdje, ovo nije noga, ovo je kao nekakva isto guma ubačena, ali nije visoko kao noga. Znači, trebat će vam nekakav nož ili nešto s čim ćete moći izvaditi ove noge. Gumene nogice. Zapamtite više manje, dobro, ne morate previše pamtiti, zato što gumene noge su na ćoškovima, logično je. Ove dvije noge ne morate, što su na prednjem dijelu PlayStationa, skidat, zato što one ne sadržavaju nikakve šarafe ispod njih. I što se tiče nogica, one su sve iste visine, znači samo su napravili razliku rupe, koja je rupa dublja, koja je plića, znači ne možete ih nikako zamijeniti iz eznice. Ajmo to sa strane. I sad imamo četiri šarafa ovdje za skinut. Normalni križni šarafi su.
Kao što vidite ovdje, sva četiri šarafa su iste dužine, tako da ih ne možete nikako zamijeniti. Staviti sa strane. A ako želite, možete i u ovom i za ovaj slučaj koristiti onu tehniku koju sam ja koristio za prošli put kad smo otvarali onaj debeli PlayStation, znači možete markirati svaki šaraf gdje koji ide na jedan papir. Ako niste sigurni, ne možete se sjetiti gdje je koji šaraf bio. Ok, sad ćemo okrenuti PlayStation opet ovako. Stvari na gornji dio. Ok, na ovaj gornji dio moram okrenuti, zato što da vam pokažem znači šta se točno dešava. Na zadnji, ovo je zadnji dio, znači gdje su konekcije. Gdje su konekcije. I ovdje ima jedan plastični klip, a ovdje ima jedan dio gdje je bio šaraf koji smo malo prije bili odmaknuli. Da bi maknuli, znači moramo maknuti ove ovdje poklopce, znači ovaj ovdje dio. Morate stisnut ovaj ovdje klip sa nečim, možete sa šrafcigerom ili sa pincetom ili s nečim. Ovo morate stisnuti za dole, znači ovaj ovdje dio. Malo nagnite konzolu. Ja ću stvari nagnuti konzolu, vi to možete raditi. I ta konzola leži dole, ali hoću da vam pokažem. Znači ovaj tu, morate samo stisnuti ovako za dole. I onda ovaj dio slajda ovako. Ok, znači i onda smo ga otpustili. I samo maknete gurnete za nazad i dignete za gore i to je to. Kao što vidite, imaju ovdje ove male nogice koje se kače u ove rupe ovdje. Znači kad otpustite ovu kvakicu, onda samo se gurne ovako prema dole. Ok, znači to će biti jedna plastika. Druga plastika je malo zeznutija, zato što morate ovo vući ovako za gore. Prema sebi, ovdje su uglavnom, ovdje je DVD, Blu-ray čitač. Znači gurat malo za gore i morate otkačiti, ovdje imaju dvije, tri tiple koje se moraju otkačiti. Znači vučite ovako, čućete jedan klik. Vučite prema sebi, ja mislim da sam otkačio, jer ovdje ima jedna ili dvije koje se moraju otkačiti. I zatim morate, znači kad su one otkačene, tek onda ćete moći gurat za dole. I otkačiti ovu plastiku. Ali izgleda da meni nije. Ok, znači imaju, mislim dvije ove tipove da drže, nisam siguran. Ova i ova, znači tu i tu se nalaze i poslije je opet isti sistem kao i s druge strane, znači samo se gurne ovaj plastika za dole i skinete ju. Ok, sad moramo odvrnuti još nekoliko šrafa koji se nalaze ovdje, 1, 2, 3, 4 i kad otvorite Blu-ray čitač, tu imamo dvije one zvijezdaste, znači Tork TT7 i ovdje gore imamo još jedan križni šraf. Pa da sve to razmontiramo na brzaka. Opet znači svi šrafi koji su križni su svi jednake duljine, tako da ih ne možete nikako zeznuti, stavite ih na stranu gdje god vi želite. Pazite da ih ne izgubite. I ostalo su mi još dva ova tu. Nemojte dirati znači ovu lenzu ovdje. Probajte da ju ne dirate. Znači nemojte ništa dirati što se tiče čitača, samo odvrnite ova dva šarafa koji se nalaze unutra. Tork sigurnosni šarafi. Ok, imamo dva šarafa, ja ću staviti na istu hrpu gdje su mi i ovi križni. Oni su isto jednake dužine međusobno. Znači svi su Tork šarafi isti, ovo su oni koji smo od zgora skinuli na primjer. Svi su jednaki. Ok, sad kad smo skinuli sve te šarafe, dovoljno je samo od zada PlayStation zadignuti polako prema sebi. Znači zadignuti ovako i onda jednostavno otkačiti i skinuti poklopac. Cijeli mehanizam ovih vrata, to će sve ostati na poklopcu,
Znači nema potrebe da, osim ako vam nije baš pokvaren taj mehanizam, da morate ovuda prčka nešto popravljati. Inače to bi bio taj komad, znači to sve ide skupa se miće. Ovdje nema baš nešto ekstra prašine, kao što sam očekivao. E, znači sad smo, imamo ovdje hladnjak, ispod kojeg su najvjerojatnije procesor i grafički čip. Cijeli ovaj dio ovdje u stvari je napajanje koje ja moram zamijeniti. I ovdje imamo Blu-ray čitač koji samo stoji ovdje jer njega drže šarafi koje drže i poklopac. Sad moramo ga uzeti, znači dosta nježno, nemojte ništa dirati, znači samo sa strane uhvatite i moramo ga malo dignuti i zamaknuti. Tako da nam se pokaže ovaj ovdje šaraf. Kao što vidite imamo šaraf ovdje koji moramo odvrnuti i ovdje od ozada, ovdje. Imamo dva šarafa koji su sljedeći koje moramo odvrnuti. Da bi bili sigurni da ne oštetite ništa ovdje, možete slobodno skinuti odmah pržilicu. Ovdje ima jedna jako tanka trakica koju možete isčupati, samo vučite za gore lagano. Onda ima ovdje još jedan deblji kao neki slot, isto jedna traka. I ima jedna straka ovdje koja ide u pržilicu, nju isto nju ćemo morati kasnije, znači ok, pustit ćemo ovako, ona, pošto ona ide ovdje ispod napajanja, nemojte čupati odavde, ja mislim da je malo teže to vratiti unutra. Znači morat ćemo uhvatiti od ispod, skinemo ova dva šarafa koji se nalaze na napajanju da nam ne smetaju. Okay, oba dva šarafa su jednake dužine, tako da ne bi trebalo imati problema da ih negdje zamijenite. Stavite ih skupa negdje sa strane. Sad ćemo moći izvaditi napajanje. Moramo znači isključiti ovaj dio ovdje. On polako dižite za gore i ukopčajte. E sad, što se tiče napajanje, ona bi sad trebalo biti slobodno. Možda će malo teže ići van, zato što je zabijeno kao neki klipovi su ovdje, znači jednu stranu ćete moći dignuti, druga će biti malo teža, malo da ja krenem prema sebi i samo slobodno polako dižite za gore i ona bi se trebalo iščupati. Znači to su ta dva pina ovdje koji se zabiju u napajanje i onda to je to u stvari što drži tako, možda s vremenom se dosta dobro zapeku i onda bude jako teže za izvaditi van. Sad ću ja pogledati samo na brzaka da li su moja napajanja jednaka, izgledaju 100% isti. Model 160R je, oba dva su isti, ono pazite jer ovaj je nov, ovaj je star. Da li ću staviti sa strane. Sad možemo skinuti i našu pržilicu. Znači ona je uključena kao što vidite ovdje dole. Moramo na njoj ima jedna traka bijela koja izgleda samo zalijepljena kao nekakva naljepnica. Ok, možda je termotraka i isčupat ćemo iz slota i sad je naša pržolica slobodna. Isto stavite na njih strane, pazite da se ne ušteti. Sad nam je ostalo još par stvari. Ja bih mogao zaustaviti ovdje video jer ja nemam više potrebe ići dalje rastavljati ovaj PlayStation, koliko što vidim nije ni ekstra prljav. Ali nastavit ćemo dalje, tako da vam pokažem kako dođete do procesora za mijenjanje paste i tako to. Znači sljedeće moramo maknuti ovaj kabel koji je za paljenje konzole. Isto ga uzmite, samo polako ga iščupajte za gore. Maknut ćemo i ovaj kabel od struje ovdje, tako da nam ne smeta. Sad moramo maknuti nekoliko šarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 šarafa, znači točno. Imamo jedan ovdje,
imamo jedan ovdje, jedan ovdje, jedan ovdje, jedan iza ventilatora, jedan ovdje i jedan ovdje gdje je bio ovaj strip. Ima nekoliko različitih šarafa, uglavnom ne vjerujem da ćete ih baš moći zamijeniti, možete ih skupa staviti svoju jednu hrpu, to će vam odrnuti, znači, sve te šarafe. Ok, kao što možete vidjeti imamo, znači, crne šarafe, 2, 4, 5 komada i 2 ova srebrna koji su išli tu i tu, znači ne možete ni njih baš lako izmiksat, ali opet držite ih skupa, znači zato što su oni u istom koraku procesa. E sad, kad ste skinuli sve te šarafe, sve ovo bi trebalo biti slobodno, ne bi više trebalo biti fiksirano za plastično kućište koje je od ispod. Možete ovako od prednje strane konzole, znači uzmete i zadignete i povučete prema sebi i dignete cijeli komad gore i ostaće vam, znači, ova plastika, donji dio PlayStationa. To možemo maknuti na stranu. I sad ostala nam je ova ploča. Ja dalje odavdje neću smjeti ići zato što sam, kao što sam rekao, nemam termopastu. Ali da bi išli dalje i otvorili, imate 6 šarafa, znači imamo 1, 2, 3, 4 i znači ploča, pritisak za na ploču. Ovdje je najvjerojatnije, unutra je najvjerojatnije. Ja mislim da su oni napravili kombinaciju grafičke i procesora u jednom čipu, zato ovdje postoji samo jedna ova ploča za pritisak i ispod se nalazi samo jedan čip koji ide direktno na hladnjak. Kada odvrnete sve te šarafe, samo skinete ovu ploču i doći ćete, znači, do matične ploče i s druge strane onda će biti oslobođen i ovaj hladnjak koji se digne skupa sa ovom pločom, se odvoji od matične ploče, možda će ići malo teže ako je termopasta dosta stara i onda se skorila i sve je zalijepilo. Prije nego što odvajate ovaj dio, morate isključiti, znači, ovaj kabel od kulera i obavezno morate isključiti Wi-Fi i Bluetooth antenu, znači da ih ne bi potrgali, znači samo ih iščupate, maknete kabel i ovaj kabel isto samo se iščupa za gore, tako da bude slobodan. I to je to. Ako ste otvarali PlayStation samo da bi ga očistili, znači hladnjak od prašine i to, isto ne morate ići dalje odavdje. Stvari niste morali čak niti ovaj dio izvaditi iz one kutije, ali ako želite sve dobro očistiti i obrisati, onda možete skinuti i onaj donji poklopac kao što sam ja skinuo. Odavdje imate pristup hladnjaku koji možete dobro očistiti, usisati i ventilatoru. I to je to. Sad ću ja morat početi sastavljati, tako da vam mogu pokazati gdje koji šaraf ponovo ide. Znači, za ovo tu, za ove šarafe morat ćete se sami snaći. Ja, meni se ono žao, ja nemam paste ovdje i ne da mi se čekat 15 dana, 10-15 dana dok bi mi došla sa eBay-a ako bi sad išao naručiti, tako to. Znači, sad ćemo krenuti na sastavljanje. Okay. Uzet ćemo, znači, donji poklopac i počet ćemo sastavljati. Ok, ovo je, znači, zadnji dio gdje idu priključci koji se nalaze ovdje. Krenut ćemo ovako. I prvo ćemo ove priključke staviti na njihovo mjesto unutra. I onda ćemo polako samo spustiti za dole. I to je to. I sad ćemo početi vraćati šarafe. Prvo ću vratiti ova dva ovdje, srebrna, siva. Ok, sad imam još ovih
2, 4, 5 crnih. Znači, jedan ide ovdje direktno na ventilatoru. Jedan ide s druge strane ventilatora. Ovdje. Još jedan ovdje. I imamo još dva šarafa. Jedan ide ovdje. Jedan ide ovdje. To je to, sve smo šarafe vratili na njihovo mjesto. Ok, sad, opa. Prije što krenemo vraćati nazad dijelove, moramo vratiti prvo ovaj kabel koji će biti spojen u napajanje za matičnu ploču. Moramo spojiti ovaj mali, ovaj malu kao traku za paljenje, gašenje i sit konzole. Morate biti jako pažljivi s ovim trakicama jer su stvarno pipljive. Dobro ih, znači kad stavite, osjetit ćete kako uđe unutra i nemojte više ekstra ići gurat. Ok. Sada ćemo staviti Blu-ray čitač. Zato što ako bi stavili sada napajanje, onda bi prekrilo ovaj slot koji nam je ovdje bitan za naš čitač. Znači sad moramo spojiti taj slot nazad. Znači isto jedna trakica. Ok, ja ću vratiti ovu naljepnicu koja je bila, nemam puno zašto je. Možda nekakva izolacija ekstra. Ok. To je to. Ništa, onda ću cijelo napajanje odmah spojiti. Imam jednu traku ovdje za ubaciti. Imam onda ova manja trakica ovdje. Ok. Sad smo spojili cijelu pržicu, znači sve djeluje i ona samo stoji tu tako. Sljedeći korak, napajanje. U mom slučaju novo napajanje koje moram staviti. Moram pržicu malo zamaknuti ovako za nazad. Čekaj malo. Tako. I onda ubacim napajanje ovdje unutra. I ovaj dio gdje idu ona, gdje se nalaze dva pina, morate stisnuti. I to legne na svoje mjesto. I vratit ćemo. Ovaj kabel možete odmah spojiti na panje, tako da ne bi poslije zaboravili. Ok, vratite pržicu na svoje mjesto. Stvari ne, prije toga moramo zavrnuti ovaj ovdje šaraf od napajanja. Znači prvo ćemo šarafe vratiti od napajanja na svoje mjesto. Jer poslije će biti prekriveno sa čitačem. Onaj šraf možemo i malo kasnije. Znači se vratimo pržicu na svoje mjesto. Ona bi trebala pasati točno kao što je bila. Znači ovako se malo miče. Ok. Ovdje imamo još jedan šraf s ove strane.
Znaš da pojem. Okej. Prije zatvaranja, jer sad ide još jednom onaj potopa spasenić, prije zatvaranja pogledajte sve žice, da li su spojene, da li je sve dobro stavljeno kako treba, da ne bi poslije imali problema kad upalite konzolu. Znači provjerite sve kablove, da li je sve uključeno kako treba, da li je sve na svom mjestu. I poslije stavimo poklopac preko. Ok. Sad vraćamo nazad PlayStation poklopac. I znači stavlja se onako kako se iskida, znači zavije se prvo naprijed. Na prednjem dijelu. I onda se spusti za dole. Znači treba bi skroz lagano ići. Ako vam ovdje nešto ne ide, znači gura vam plastiku za gore, znači da niste dobro stavili čitač, otvorite i ponovo provjerite da li je u svom ležištu, znači da ne bi bilo nešto oštećeno. I znači vratite plastiku gore bez ikakvih ekstra znači guranja i siljenja, ona mora leći dole bez ikakvih problema. Vratimo šarafe, znači stavimo ova dva sigurnosna koja idu ovdje. To su znači Torque TT7. Ok, to su dva šarafa i imamo još pet šarafa na ovom poklopcu. Znači 1, 2, 3, 4 i sa stražnje strane jedan ovdje. To je to. Skoro smo sastavili naš PlayStation. Sada ćemo vratiti ove trake koje smo prije bili skinuli. Razlika ovih traka, vidjet ćete, znači prednji dio je, ima jedan mali kao zarez ovdje u kojem ide PlayStation znak, znači s prednje strane. I znači prednji isto ima ovu rupu gore kroz koju šaraf poslije prolazi. Znači morat ćete ju malo saviti ovako. Znači nemojte ići da pukne plastika, malo samo trebate saviti dok je stavljate ovdje unutra. Malo ovdje da izađe na ovom dijelu, znači ovako. Tako. Kad imate to, povučite za gore, znači da klikne. I sad trebate samo stisnuti ove dvije tiple ovdje da uhvate. I to je to, ova plastika ne ide nigdje. Sad imamo staviti još i ovu zadnju plastiku. Ako se sjećate, ona se samo stavi i slajda prema gornjem dijelu PlayStationa. Znači ovdje nam je Blu-ray čitač, ovo je zadnji dio PlayStationa. I stavite samo ovako. Znači samo se stavi, isto mora biti malo kao ići van. I onda samo ju slajdate za gore. I ova tipla ovdje na gornjem dijelu. Ako se sjećate, ona tipla koju smo vraćali za dole da bi otvorili, ona će uhvatiti taj poklopac. I sad kad smo već ovdje, možemo vratiti naš hard disk unutra. Uhvatimo, on ide ovako, znači ovo je gornji dio PlayStationa i ovo je gornji dio harda, on ide ovako unutra. U stvari ne možete zeznuti jer ako pokušate pogrešno gurat, ići će, evo ga, znači do pola, vidjet ćete da nešto ne ide kako treba. Wow. A kad stavite kako treba, on ide skroz dole bez problema. Znači stisnite ga unutra, vratite ovu kao malu policu koja ga drži i stavite njegov sigurnosni šaraf nazad. Ako ste nadogradili vaš 12 giga PlayStation, kad ga upalite, reći će da je pronašao novi hard disk, da li ga želite formatirati, ovo ono, jednostavno ga formatirate
i imat ćete PlayStation sa većim hard diskom. Moramo vratiti nazad ova tri šarafa, tri tok sigurnosna šarafa. Znači imamo jedan ovdje, imamo jedan ovdje i imamo jedan ovdje. Sva tri su jednake dužine, tako da nećete imati problema da ih zamijenite. To je to. I ostaje poklopac za hard disk. Znači njega moramo staviti ovako. Sa prednje strane samo se ga stavi dole. Stavi se ga ovako. Znači ima strelica i piše front. Znači to je prednji dio PlayStationa. I stavite ga ovako malo više za nazad. I onda kad je Lego, samo gurnete malo prema naprijed i čućete mali klik. I poklopac na svom mjestu. Još je samo ostalo staviti 4 šarafa na dnu. Ostale su nam još ove tri gumice, jedna ide u sredinu i dvije na čoša, ako se sjećate, ovdje je bila ona sigurnosna naljepnica možda kod vas. Ako je bila naljepnica, to znači da nije nikad PlayStation otvaran prije toga, to je u stvari za garanciju, znači ako skinete tu naljepnicu gubite garanciju, znači ako vam je PlayStation mlađi od 2 godine, nemojte ovo niti raditi, znači nemojte ga otvarati dok garancija ne istekne, jer ako garanciju imate, zašto bi ga vi otvarali da ga popravljate? Ok, i to je to. PlayStation je sastavljen i ja se nadam da će ovo novo napajanje raditi kako treba. Što se tiče alata, znači koristio sam križniša, ciger, pinceta i TT sedmica u ovu. Torkša, ciger ili priključak, sigurnosni. Razlika torka normalnog i sigurnosnog je u tome što sigurnosni ima jednu rupu u sebi, a normalni nema. Znači obavezno morate, ako nemate stvarno nikakav šraciger, gledajte da ima rupu u sredini, znači ne smije biti zatvoreno kao što je na Indusima na primjer. To je to za ovaj tutorial. Da, koristio sam i Chakiju za skinut one gumene nogice. To bi bilo to za ovaj tutorial, nadam se da ste uživali. Hvala na gledanju, lajkanju i subscribe-anju i kao uvijek vidimo se u sljedećem videu.